Kriza muževnosti danas se očituje u tome da ljudi ne prihvaćaju, odnosno muškarci ne prihvaćaju odgovornost koju, prema darovima koje im je Bog dao. Dakle, muškarac treba se odlučiti, hoće ići na oltar ili pred oltar. Ha, đavo ga plaši i vara da to nije bitno, da može živjeti slobodno, da može živjeti raskalašeno, da može uživati u životu. Ima ona jedna izreka, just do it, sad i odmah, to učini, jedan put se živi. I tako je, onda se tu ljudi gube u tome. S obzirom da se borimo protiv zloduha, a protiv njega se ne može boriti racionalnošću i razgovorima, nego jedino krvlju Kristovom, mi koje je Gospodin pozvao na svoj put i koje već imamo svjetlo života, mi se borimo na način da molimo za zalutale, jer smo i sami bili zalutali. A ovi koji su zalutali, oni ne mogu, oni misle da im je dobro, kao što sam ja u životu. Dok sam živio, mislio da mi je dobro, a živio sam u stvari loše. Dakle, jednostavno mi trebamo ohrabrivati se, moliti za njih. Ima jedan redak u Svetom pismu koji kaže, oni ga pobjediše krvlju jagačevom i riječju svoga svjedočanstva. Dakle, pozvani smo svjedočiti Božju ljubav i boriti se krvlju jagačevom. Pravi muškarac je bio savršeni muškarac kojega želim zaista nasljedovati dalje, Gospodin Isus. Ali odmah iza njega možemo imati kao uzor zaista Svetog Josipa, koji je svim kušnjama života, nedaćama, protivštinama, dakle protiv svake nade, nije izgubio nade, nego je i dalje išao za Bogom. A danas pravi muškarac može odvažno i hrabro stati na Božju stranu i ono što se kaže, ako treba izgubiti život za Isusa.